U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Neka je Gospodin sa svima vama. Možemo izgovoriti viziju naše zajednice. Vidim svoju zajednicu kako jakim biblijskim učenjem, snažnim slavljenjem, žarkom zastupničkom molitvom, brigom i ljubavlju za članove, te bremenom za izgubljene, utječe na obnovu crkve i promjenu mentaliteta društva. Dragi Gospodine, budi blagosloven, predivni duše sveti, dolazimo k tebi, tebi se predajemo i klanjamo se tebi i želimo te obožavati i želimo te slaviti. I molimo te, oslobodi svoju prisutnost, oslobodi duh zajedništva, oslobodi duh slavljenja, oslobodi duh molitveni sada na ovo mjesto i zapali svojom vatrom naše duše. Otvori nam duhovne oči da možemo doći pred lice našega Oca, pred tron, pred prijestolje slave i milosti Bože, da možemo doći pred lice našega Spasitelja, da ga možemo slaviti svom snagom svoga bića. Duše sveti, molimo te, oslobodi duh zajedništva, ljubavi ovdje među nama, Gospodine, da uživamo u tvojoj prisutnosti, da uživamo, Gospodine, u tvojoj ljubavi. Neka tvoja ruka sveta i svemoguća bude s nama i dok mi tebe slavimo, dok mi obožavamo Božje ime svoga Oca i Sina, molimo te, Gospodine, ti oslobodi snagu svoga kraljestva. Donesi ohrabrenje u naša srca. Ohrabri nas, ojačaj nas, Gospodine. Otjeraj sve strahove, podigni svaku tugu. Otjeraj sve zle misli, Gospodine, i svaku tamu. I, Gospodine, molimo te da nas ti preobražavaš na sliku Isusa Krista. Ohrabri nas i ojačaj, podigni duh vjere na ovome prostoru. Oslobodi pomazanje da se događaju tvoja predivna djela s nama u Isusovo ime. Hvala ti, Gospodine Isuse. Hvala ti, Gospodine. Hvala ti, duše sveti. Hvala ti. Ti dao si nam čustu riječ, daj nam svima duha svog, ne napuštaj nas nikada. Oh.
veličanstvo, slavimo Tvoje prijestolje milosti, Gospodine, blagosliljamo Te, hvala Ti, Gospodine, hvala Ti, slava Ti, Gospodine, mi molimo dođe, dođi, Gospodine, dođi, Isuse, sa snagom i silom Duha Svetoga, ohrabri nas, baš ga moli, Gospodine, dođi sa silom i snagom Duha Svetoga i ohrabri me, dođi sa silom i snagom Duha Svetoga i podigni me, ojačaj me, Gospodine, obuci me u svoju silu i ispuni me svojom snagom, Gospodine, molimo Te, prosvijetli me, donesi vatru vjere u naše srce, molimo Te za vatru Tvoje ljubavi, odagne svaki strah, odagne svaku tjeskobu, odagne, Gospodine, sve ono što me sputava, ojačaj me u vjeri, ispuni me svojim svetim duhom. O, molimo Te, dođi, duše sveti, ispuni me do sve punine, ispuni me Božjom prisutnošću, ispuni me Božjom snagom, ispuni me Božjom mudrošću. Molimo Te za Tvoje svjetlo, molimo Te za Tvoje vodstvo, Gospodine, u našim životima. Baš mi moli, Bože, predivni duše sveti, objavi mi Božju volju za mene, otvori mi duhovne oči, da mogu spoznati Oca i Sina, da mogu spoznati Tvoj plan ljubavi za svoj život, da mogu spoznati Tvoju volju i daj mi snagu da je vršim. Daj mi snagu da vršim Očevu volju, da se Tvoj plan ljubavi ostvari s mojim životom. Makni sve zapreke, ohrabri me, ojačaj me, daj mi autoritet nad silama tame u svim borbama života i slomi svaki utjecaj zla i zloga. I zaštiti i zakrini me, Gospodine, od svih navala zloga. Hvala Ti, slava Ti, Isuse. Znači, kak je lijepo znati da imamo tako divnoga Boga. Naš Isus je htio biti Emanuel, s nama Bog. Nije nas želio ostaviti siročat, nego je želio, poslao nam je Duha Svetoga da bude s nama, tako da bude uvijek uz nas, da nam bude oslonac i da se bori za nas, da bdije nad nama. Takvog divnog Boga mi imamo. Baš je važno da mu otvorimo srce i da mu damo prostora da radi u našem životu. U redu. Sada kada smo malo ponovili od nedelje, od jučer, dakle kako imati apetit za Boga i ne izgubiti taj apetit, a mnogi ga izgube jer jedu sa krivog stola, i kada smo ponovili to malo o služenju, kako služite na ispravan način da se oslobodi Božja svemoguća sila u naše živote i Božji blagoslove, želimo doći do današnje teme, a to je Duh Sveti. Duh Sveti, jedna predivna osoba koja želi zagrijati naše srce za koga? Za Oca i Sina. Želi nas upoznati sa Ocem i Sinom. Kada ga upoznamo, onda ga možemo voljeti. Kada ga volimo, da možemo plivati u njegovoj ljubavi, da nas ta ljubav promijeni, jer ljubav je smisao života. Da naučimo živjeti iz Božje ljubavi, tek tada ćemo imati puninu. Bez te ljubavi, da imaš, ne znam, sve ostale blagoslove, a nemaš samo njegovu ljubav, nećeš nikada moći uživati život, jer se nećeš moći radovati. Ljubav je ključ. Znate da je ljubav vrhovni zakon ili vrhovna snaga i sila u Božjem kraljevstvu. I On te želi ispuniti tom ljubavlju. A onda kad mi budemo preplavljeni tom ljubavlju, da onda stvarno se to prelijeva po nama na druge ljude, da mi ovom ljubavlju ispunimo ovaj svijet. Jer nemoguće nam je ljubiti druge ljude. Znate, u našoj ljudskoj naravi, u mojoj ljudskoj naravi, ja bi druge ljude polomio, znate. Malo se Sveti trudio sa mnom pa me korigirao i sad sam već puno, puno bolji. Ali još je to daleko od onoga što Bog želi. Ne znam kak je s vama. A što se više otvaramo i predajemo Duhu Svetom, da On korigira našu narav, dakle korigira naš um, naše misli, naš karakter, mi postajemo sve više Božji, sve bolji ljudi, sve više i više nalik na Isusa. To je posao Duha Svetoga. Tako da ćemo danas onda govoriti o Duhu Svetom, nalazimo se u devetnici Duha Svetoga, jer se molite Duhu Svetom. Znate, što više govorimo
o Duhu Svetom. Mi preko godine premalo o Duhu Svetom govorimo. Govorimo o Ocu, govorimo puno o Sinu, govorimo o drugim stvarima, onda govorimo o manifestaciji Božje sile, o vjeri, o čudesima, kako raditi u vjeri, o oslobođenjima, pet ključeva ovoga, pet ključeva onoga. A gdje je tu Duh Sveti? On je, naravno, on je o svemu unutra, ali bi bilo lijepo da ga što više spominjemo i da ga budemo svjesni i da imamo veliko, rekli smo da Bog ima veliku čežnju i veliku potrebu, a to je zajedništvo sa svojim djecom. Tako Duh Sveti čezne imati zajedništvo s tobom. Što ga budemo počeli više prepoznavati, to će nam srce jače gorjeti, to ćemo više hodati u njegovoj prisutnosti, to će nam Otac i Sin biti stvarni u našem životu. Jeste znali to? Ne znam da li ste čitali onu knjigu koju je napisao Benny Hinn, jedan poznati svjetski evangelizator, i on je napisao kak je taj susret, kad je doživio taj susret sa Duhom Svetim i kak je to totalno preobrazio njegov život. I onda kaže, svako jutro kad ustane, kaže, dobro jutro, duše sveti. To su mu prve riječi, dobro jutro, duše sveti. Tako je naslovio knjigu. I kad je doživio, dakle, to silno pomazanje, kad je otvorio svoje srce, želio bi te osjetiti. I onda je molio, stvarno je bio gladan. I kad je došla sila, čim je spomenuo Duha Svetoga, već bi bio na podu, ne bi se mogao ni pomaknuti od sile Božje prisutnosti. I Bog je dio nad njime i pomazanje je teklo i Bog je obnavljao i liječio njegov život. Imao je strah, kompleks manje vrijednosti, osjećaj odbačenosti, zamuckivao da nije mogao niti govoriti. Jedan od najvećih evangelizatora. Šta Duh Sveti radi? On želi dovesti do punine sve talente i potencijal koji je Bog stavio i ugradio u nas. Znači da budemo kao Isus. Ali mu se moramo predati i dozvoliti da nas, on vodi. Koliko vi surađujete s Duhom Svetim? Pite svoga susjeda, koliko ti surađuješ, kako si ti, koliko si ti dobar s Duhom Svetim? Trebali bi sada možda stati i prije nego što pročitam iz Djela apostolskih, možda bi trebao postaviti pitanje da pitaš svoga susjeda jedan drugome da odgovorite tko je za tebe Duh Sveti i kad si najjače osjetio Duha Svetoga u svom životu. Kad si ga najjače doživio? Aj pitaj svoga susjeda, tko je za tebe Duh Sveti? Kad si ga najjače doživio? Kad si ga najjače doživjela? Šta je to bilo? O čemu se radilo? Znate da je Duh Sveti sretan kada se o njemu govori. Onda je on ganut. On je toliko razdragan da nas još jače blagoslivlja. Da onda još jače proslavlja Oca i Sina. Amen. Amen. Dakle, on voli to. A to je za našu korist. U redu. Voli bi čuti vaše odgovore. Voli bi čuti tko je za tebe Duh Sveti i kad si najjače doživjela. Šta bi rekli? Koji bi bio vaš odgovor? Vi ste tako ponizni da čuvate te odgovore samo za sebe. U redu. Idem ja pročitati, dakle, iz Djela apostolskih. Devetnici smo Duha Svetoga. Dakle, oni koji nas budu gledali sljedeći ponedjeljak, jer stavljamo predavanje, dakle, na YouTube sljedeći ponedjeljak, onda će on već biti iza nedjelje duhova, a sljedeća nedjelja koja je pred nama je rođendan crkve. To je naš rođendan crkvo. Ima da proslavimo rođendan. Sljedeći puta, na sljedeći ponedjeljak kad budemo ovdje imali, onda ćemo izvlačiti darove Duha Svetoga, jer nas Duh Sveti želi obdariti darovima. Jer to u redu? Tako da ćemo se pomoliti da svatko izvuče baš ono što za njega bude najbolje i ono što je Duh Sveti predvidio. U redu. Čitamo iz Djela apostolskih. Prvo poglavlje.
Dakle, u svojoj prvoj knjizi Teofile iznio sam sve što je Isus učinio i učio. Do dana kada je uznesen na nebo, pošto je dao upute apostolima po Duhu Svetom, preko kojega ih bijaše izabrao. Njima je poslije svoje muke također pružio mnoge dokaze da je živ. Ukazivao im se 40 dana i govorio im je o kraljevstvu Božjem. Koliko im se ukazivao? O čemu im je govorio? Mislim, pa šta ima tako puno o Božjem kraljevstvu? Jer bi voljeli znati? Pa pitajte ga onda. Čitajte Božju riječ i pitajte Duha Svetoga da vam otkrije, pa ćemo znati više nego što sada znamo. I kaže dalje, jednom, dok je sjedio s njima za stolom, naloži im da se ne udaljuju od Jeruzalema, već da ondje čekaju obećanje očevo, obećanje za koje ste čuli od mene. Ivan je krstio vodom, a vi ćete domalo biti kršteni Duhom Svetim. Zato ga sabrani upitaše, gospodine, hoćeš li sada obnoviti kraljevstvo u Izraelu? Ne spada na vas, odgovorim, da znate vrijeme i priliku koje je Otac podredio svojom vlasti. Ali primit ćete snagu. Znate ta riječ na grčkom kak zvuči? Snagu. Primit ćete dinamis. Primit ćete dinamo. Ne ovaj naš dinamo. Primit ćete dinamis, dinamit. Dinamis, snaga, znači nešto dinamitno, eksplozivno. Primit ćete snagu ili silu, pošto Duh Sveti dođe na vas, pa ćete mi tada biti svjedoci u Jeruzalemu, u svojoj Judeji, u Samariji i sve do kraja zemlje. Riječ Gospodnja. Vidite što je učenicima trebalo? Što im je trebalo? Dinamit, je li tako? Trebala im je ta sila, Božja sila, da bi se Isusovo djelo moglo nastaviti. Dakle, govorimo o Duhu Svetom. Ja sam naslovio Duh Sveti, nepoznati Bog. Možeš možda staviti pod dio. Dakle, Duh Sveti, nepoznati Bog. Zašto nepoznati Bog? Zato što ga slabo poznamo, jel? A Duh Sveti je ljubav Oca i Sina. On je toliko važan da je Isus rekao, bolje je za vas da ja odem, jer ako ne odem, Duh Sveti, branite, neće doći k vama. A za nas je nepoznat. Nije li to žalosno? A on ne želi biti nepoznat, jer on je ključna osoba u presvetom trojstvu da bi se Božje djelo, Isusovo djelo spasenja koje se Isusom započelo, nastavilo događati po njegovoj crkvi i po nama. Ključna osoba. Ali ako nam on bude nepoznat, onda znate, to djelo se baš neće dobro razvijati. Ne želim da mi Duh Sveti bude nepoznat, nego jako poznat. Može? Reci, ne želim da mi Duh Sveti bude nepoznat, nego jako poznat. Dakle, zašto je pitanje, zašto nam je Duh Sveti toliko potreban? Pitanje je zašto je Duh Sveti bio toliko potreban apostolima. Vidite, oni su Duha Svetoga primili kada, jel znate? Prvi puta su ga primili kada? Kada je uskrsno, dahnuo u njih i rekao, primite. Kada je to bilo? Na dan uskrsnuća. Znači, na Uskrs su primili Duha Svetoga. Jesu ga primili ili nisu? A šta onda na pedesetnici su primili? Malo više, dodatak. Nije se cijeli dao, nego onda još malo. Dakle, ljudi se bune i ne znaju što se dogodilo na Uskrs, a što se dogodilo na pedesetnicu. Na Uskrs su primili Duha Svetoga, vidjeli Isusa uskrsloga, povjerovali i primili spasenje. Primili su spasenje, postali su nanovo rođeni. Na pedesetnicu su bili obučeni u silu Duha Svetoga ili kršteni Duhom Svetim. I to su dvije različite stvari. Dakle, zašto je Duh Sveti toliko bio potreban apostolima? Dakle, na Uskrs su već primili Duha Svetoga. Već im je prije toga prosvjetlio pamet da razumiju pisma. Već su prije činili čudesa i ozdravljali, jel tako? Izgonili su zle duhove. Kaže da su bili radosni jer im se duhovi pokoravaju. Kaže, ne budite radosni zbog toga, nego što su vaša imena zapisana
na nebesima, zato se radujte. Dakle, i dobili su vlast opraštati grijehe na Uskrs. I Isus kaže, još nije dovoljno. Zamislite naše svećenike i teologe, da imaju sve to, tako iskustvo Duha Svetoga, da razumiju na takav način Sveto pismo, da čine čudesa i ozdravljaju, da izgone zle duhove, jel, i sve ovo drugo. Zamislite kad bi to radili, pa rekao, gledaj, živi sveci. Koja bi to bila, već bi to bila velika stvar, a Gospodin kaže, još nije dovoljno da bi mi mogli osvojiti ovaj svijet za Boga, da bi ljude spasili. Što im je falilo? Falila im je dinamit, oblačenje u silu Duha Svetoga da bi mogli nastaviti Isusovo djelo. To im je falilo. Dakle, za mnoge ljude je danas, rekli smo, Duh Sveti nepoznati Bog. Ljudi nekako mogu zamisliti Boga Oca, pa se poistovjete sa zemaljskim Ocem, mogu zamisliti i Sina, ali si jako teško možemo predočiti Duha Svetog. Kak se ga vi zamišljate? A na ko goluba? Zato što je u tom liku sišao i da mislimo da, a to nije, to je samo lik kak se on pojavio. Ko gorući grm, to je Otac, pa, ali nije to Otac gorući grm. Jel tako? Tako da nam jako teško si je predočiti Duha Svetoga, a Duh Sveti je, kažem, toliko važan da je on, Isus rekao, bolje je za vas da ja odem, jer ako ne odem, Duh Sveti neće, branitelj neće doći. Dakle, bolje za vas, šta je za nas bolje? Da Isus ode, a da Duh Sveti dođe. Jer to nije nevjerojatno. Da kažem, ljudi, bolje za vas da ja odem, a da Igor dođe na to mjesto. Ili kaznam neko kojega će Bog upotrijebiti da vas po njemu još više blagoslovi. Bolje za vas da ja odem. I pogledajte tako ponizno srce. Znao je kada Duh Sveti dođe, po Duhu Svetom su prisutni i Otac i Sin i to na svakom mjestu lica ove zemlje. Dok Isus bio na ovoj zemlji, rekli smo da Isus mogao biti samo na jednom mjestu. A sada i s tobom, i s tobom, i s tobom. Znači na svakom mjestu. Idete radit, idete na spavanje, idete u kuhinju, prat ovoga suđe ili nešto drugo radite. Idete čak i na WC i tamo je Duh Sveti s tobom. Jednostavno ne možeš pobjeći od njega. On je s tobom, bdije nad tobom, branite, čuvate i raduje se tebi. I onda Isus, zašto kaže da je bolje? Kaže da će Duh Sveti mene proslavljati. On će proslavljati Isusa, pa će vas uvesti u svu istinu. Dakle, a ta istina će nas osloboditi, pa će nas uvesti u puninu Božje baštine, da počnemo stvarno živjeti te blagoslove koje nam pripadaju kao Božja djeca. I onda kaže da će nam čak objavljivati buduće stvari. Zamislite čime nas je sve obskrbio. Duh Sveti je rizničar Božjega blaga. Još jedan pot, Duh Sveti je rizničar. Isus je rekao, sve što ima Otac, dao je Sinu, pripada meni. A sve što ima Sin, po Duhu Svetom je dostupno kome? Duh Sveti je rizničar, jer bi bilo dobro biti si dobar sa rizničarom. I dođe tak se si dobar i taj će rizničar se uvijek pobrinuti da vam da od Božjeg blaga. Pogotovo od svega što vam je Isus zaslužio. No, vidite, zato je tako važno biti dobar prijatelj s Duhom Svetim. Zato je toliko važno imati zajedništvo s Duhom Svetim. Kad budemo imali dobro zajedništvo s Duhom Svetim, onda tek na pravo mjesto dolazi i dobro zajedništvo, pravo zajedništvo, na pravi način i sa Ocem i sa Sinom. No, netko je lijepo rekao da je Duh Sveti duša crkve. Znate, kao i u čovjekovom tijelu, čovjek, duh, duša, tijelo. Dakle, kad kažemo duša, onda mislimo na besmrtni duh. I kada čovjekova besmrtna duša izađe iz tijela, što se onda događa? Tijelo umire. Kad duša izađe, tijelo umire. Znači, a kada duša prebiva u tijelu, onda je tijelo živo. Tako je Duh Sveti je duša crkve. Znači, dok je on ovdje, onda ti obredi koji mi imamo i rituali, crkva je živa. I onda ljudi koji dolaze u crkvu i vrše te obrede, kroz te obrede se oslobađa Božja sila, snaga, sila Božjega života, ljudi se obraćaju, budu obnovljeni, spašeni, ozdravljeni. A kada Duha Svetoga nema, mi i dalje činimo te obrede,
Razumije, i dalje čitamo, ali onda upadamo u ritualno kršćanstvo. Znate što je ritualno kršćanstvo? Kada samo pazimo na ceremonije, kada samo pazimo na tu formu, da sve ispravno obavimo, ali samo nema sile Duha Svetoga i ti obredi nisu živi, nego su mrtvi. I zato nemaju snagu bilo koga dotaknuti, niti bilo koga spasiti. Koliko puta mi se to dogodilo, znači prije nek sam ga poznavao, da bi bio, izvršio obrede, bio na misiji, došao, kak sam došao na misiji, izašao van i ništa sam, se nisam promijenio. Uopće nisam postao bolji čovjek. Jer moje srce bilo zatvoreno i Duh Sveti nije mogao raditi na meni, da bi me mijenjao i da bi me blagoslivljao svime čime me želi blagosloviti. Tako dugo dok se nešto ne dogodi, o tome ćemo poslije. Dakle, Duh Sveti je duša crkve, bez njega je kršćanstvo, ritualno kršćanstvo, bez sile snage da bilo koga spase. Kad gledam tamo u našim župama koliki ljudi dolaze na misu, jel tako? I ti ljudi stvarno dođu, odvoje si vrijeme i mnogi ljudi stvarno drže do toga, ali ako nisu prešli taj prag iskustva živoga Boga, znači nikada nisu iskusili prisutnost i stvarnost živoga Boga i primili njegovo spasenje, a posebno onda Božju ljubav, znate, oni dolaze, oni obave sve te molite, izađu van i sad smo Bogu dali njegov dio i onda opet žive u ljudskoj snazi. A Bog ne želi da živiš u ljudskoj snazi, on želi da živiš u nadnaravnoj snazi. No, baš zbog toga što često puta ispada, kao kak je rekao Tomislav Ivančić, crkva ima obrede, ali kaže kao da se odrekla njegove sile. Nema prisutnosti. Mi kroz te obrede ne dolazimo u susret sa živim Bogom, sa Ocem, Sinom, Duhom Svetim. I kada, znači, ti obredi nas trebaju voditi u susret sa osobom, od presvetom trojstvu. I kada doživimo susret sa živom osobom, to te mora promijeniti. Ne možeš više ostati isti. Kad izađeš van, ti si drugi čovjek. Ako se to ne događa, kaže, onda smo na ritualnom kršćanstvu, onda ta tradicija, ljudi to obave, ali se njihova srca ne mijenjaju jer su zatvorena. Zapravo je znak da nisu doživjeli živog Boga. No, zbog toga što nemate sile, kaže da se mnoge crkve u Europi zatvaraju. Na tisuće crkava svake godine se zatvaraju. Znate to, na tisuće crkava. Mnoge crkve se pretvaraju u džamije. Mnoge crkve su u zapadnom svijetu pretvorene u pub klubove, u disko klubove, neke u hotele i tako dalje. Još dok sam, čini mi se, bio u Lupoglavo, smo pokazivali ljudima slike što se događa i što dalje sve gore. U Barceloni, znači, crkve se prazne, ljudi više nisu zainteresirani za te duhovne stvarnosti. Uopće ih ne zanima, zato što nisu doživjeli pravoga, živoga Boga ni njegovo iskustvo. Znate, rekli smo, premalo je svjedoka koji bi donijeli živoga Boga i njegovu ljepotu, otkrili ljudima koji su izgubljeni u ovome svijetu. Ako mi dobro ne ispunimo taj zadatak, da tko će u ovom svijetu ljude oduševiti za Boga? Tko ga može oduševiti? Tko ljude u svijetu koji su izgubljeni, koji su jadni, koji su u velikim problemima i na putu za zlo i propast? Tko ih može oduševiti za Boga? Okreni se susjedu. Reci, no, nas. Pogledaj nas. Mi smo ti. Mi smo ti. Bog ima samo vas. Ako ih mi ne oduševimo, znači, gledajući u nas, kad oni u nama vide taj potencijal, tu snagu, tu radost, tu ljubav, da oni požele imati, gledajući u tebe, da požele imati to što ti imaš. Mislim, jesmo mi kršćani svjedoci? Što je apostolima trebalo da bi mogli biti svjedoci? Dinamit. Dinamos, sila Duha Svetog, oblačenje u Božju silu. Jel? Kad gledam u krizmi, znači, kaže po definiciji da mi u krizmi primamo, znači, puni izljev Duha Svetoga kao apostoli na dan pedesetnice. Lijepo, baš lijepa definicija. Na krizmi. Šta si primila na krizmi? Puni izljev Duha Svetoga kao apostoli na dan pedesetnici. No, na njima se vidjelo da su primili, jel tako? Oni su počeli skakati, pjevati u jezicima. Bili su toliko omamljeni da su im rekli, pa jesu ovi pijani ili šta su? A ujutro je bilo tek 9 sati. Šta se na tebi vidjelo kad si primio puni izljev?
Ti si, Bože, hvala ti da sam to sad obavio. Jedva, samo da izađem van pa da ne moram više u crkvu. Kaže da je krizma bila prekretnica u tome životu. Do sad si išao u crkvu i na vjeronauka, poslije krizme više nisi išao. I onda smo mi svjedoci za Gospodina. Šta se tu dogodilo unutra? Dakle, zato je potrebno, vidite, upoznati osobu Duha Svetoga. Dakle, Duh Sveti, čujte, Duh Sveti je osoba. Zašto je važno znati da je Duh Sveti osoba? Zato što s osobom, on nije golub, i on nije sila, i on nije energija. Energija, to je tamo, gdje čujete da priča o energiji, odmah znate da je tu New Age, je li tako? Za njih je Bog energija, ali to je New Age, je li? A Bog nije energija, Bog je osoba i to je jako važno znati. A zašto je važno da je Bog osoba? Zato što s osobom možeš imati zajedništvo, a s energijom ne možeš imati zajedništvo. Jel? A rekli smo, zato što je Bog osoba i zato što je on ljubav, ima veliku potrebu, a ta potreba je da ima robine, da ima zajedništvo s tobom. Jer vidiš koliko si mu važan. Ima potrebu da ima zajedništvo. I sada bih zamolio... Evo, pogledajte si ovo što piše, šta i kad bi predstavio Duha Svetoga i koje bi mu dao epitete, dakle, kako bi ga nazvao ili kak je on nazvan u Bibliji, pa si od ovoga budete izabrali ono što je vama najljepše. Rekli smo da je Duh Sveti branitelj, govorili smo na misiji, ne prošle nedelje, nego prije 8 dana, od čega nas i od koga to sve Duh Sveti brani. Zašto Isus kaže, ja idem da vam pošaljem branitelj? Ako ja ne odem, branitelj neće doći, a važno je da branitelj bude s nama. Od čega nas to sve Duh Sveti brani? Govorili smo 6-7 stvari od čega nas brani. Jer on je branitelj, pa on je tješitelj. Koliko puta te on, kad si bio slomljen od žalosti ili slomljenog srca, ili su te napadale crne misli, ili te napadao đavo kroz misli očaja, jeste kad prolazili takve teške trenutke i dođe Duh Sveti tješitelj da ti donese, ili neko ti je umro, izgubio si voljenu osobu ili dogodio se razdor, netko te je ostavio, muž, žena ili ne znam, djeca, i tako pogođeni smo, slomljena srca, i dolazi Duh Sveti tješitelj koji utješi tvoje srce kako nitko ljudi ne može utješiti. Kakva predivna osoba. Čitav je usmjeren prema tebi da ti služi, da te ispuni za tvoje potrebe, da te odgoji, da se raduje u tebi, da razvije puni potencijal svega onoga što je u tebi kreirao. Ali samo u zajedništvu s Gospodinom možemo onda tako rasti. Dakle, on je mentor. Mislim si, kad sam bio student, onda tražim najboljeg mentora koji me može uvesti u specijalizaciju. Znate, kad imate, završi medicinu i hoće specijalizirati kirurgiju, i kojeg će on mentora izabrati? Nekog kirurga, specijalistu, dakle, koji je slab i koji nema baš neke dobre rezultate, ili onog najboljeg i najizvrsnijeg? Kojeg bi vi mentora izabrali? Najboljeg mogućeg. Duh Sveti je najbolji mogući mentor koji će nas voditi u duhovnom životu. On je vođa na putu, on je pomoćnik, tvoj pomoćnik, kada ne možeš više i malakšu ti snage, pomoćnik na putu za nebo, on je tvoj posvetitelj, sila Božja, on je savjetnik, kojega nikad ne pitamo usput za savjet, jer rijetko kad ga pitamo, malo ga pitamo, ali ne čujemo, onda ipak mi napravimo po svome, jer on je spor, ne može... Dok se on smisli, valjda tak mi mislimo, jel? A zapravo nismo naučili slušati. On je rizničar i upravitelj Božjega blaga i tako dalje i tako dalje. Okreni se svome susjedu i reci, koji od ovih naziva za Duha Svetog ti je najljepši? Kad bi birao jednoga, koji naziv bi se izabrao? Koji naziv bi se izabrao? Koji? U redu, vjerujem da svatko ima svoj naziv. I ako ste si izabrali taj naziv, ja bi vas potaknuo da kroz ovaj tjedan se baš Duhu Svetom, znači toj osobi, pod tim nazivom da mu se obraćate, ako vam je to stavio na srce. U redu? Znači,
Kada gledamo na duhove, kada je Duh Sveti sišao na apostole, kako je Duh Sveti sišao na apostole? U obliku vatre, vatre. Znači, i to je još jedan simbol Duha Svetoga. I kada je sišao u obliku vatre, zašto u obliku vatre? Pa vidite, vatra, što ona čini i što ona daje? Vatra daje svjetlo, vatra daje toplinu i vatra sve sažiže, da gori, sagorijeva, spaljuje. Znači, tako i to. Duh Sveti kada je sišao na apostole na dan pedesetnice, na jedan put je došlo i dao im je svjetlo, prosvjetlio ih je na jedan put. Znači, oni razumiju za vrijeme dok im se ukazivao, kroz 40 dana, Isus im je govorio o kraljevstvu Božjem, ali nisu, ne kažem tutleki, nisu ništa razumjeli. Jer Isus govori o nebeskim duhovnim stvarnostima, a oni nakon svega što ih upućuje i trudi se, oni ga pita, a hoćeš li, Isus, daj ti sad ostavi to sa strane, nego da te mi nešto pitamo. I onda ga taman, ravno ko grom iz vedra neba, hoćeš li sada u Izraelu uspostaviti svoje kraljevstvo pa da maknemo te Rimljane? A kroz 40 dana se trudi da im govori o nebeskom kraljevstvu. Vidite koliko su ga razumjeli. I dođe Duh Sveti i onda, pa kak je jednostavno. Pa jednostavno ti je, jel tako kad te Duh Sveti prosvijetli? I mene treba prosvijetiti, vas treba prosvijetiti. Kad nas prosvijetli, onda te duhovne stvarnosti postanu jasne, jer ih ne razumijevamo razumom, nego ih razumijevamo duhom. Zato nam treba svjetlo Duha Svetoga. A onda im je dao toplinu. Znači, toplinu, ovoga vatra daje toplinu. A ta toplina označuje silnu ljubav za Gospodina. I veliku hrabrost. Prije su se skrivali u strahu za vlastiti život i sada na jedan pot nema više nikakvog straha. U ljubavi znate da nema straha, jer ko se boji, on nije savršen u ljubavi. I strah je tamo gdje nema vjere. Tako, kad imate strah, mislim, nemate strah, strah je nešto što vas napada izvana, nikad nemoj reći ja imam strah, nego radije reci strah me napada. Ti nemaš strah, nego umjesto straha koga imaš? Duha Svetoga. Reci, ja nemam strah. Ja imam Duha Svetoga. Ja imam Duha razbora. Ja imam Duha jakosti i snage. Ja imam Duha ljubavi. I tamo gdje je ljubav, tamo nema straha. Tako da kada strah dolazi i napada, onda znate da je to duhovni napad. I onda znate da ste Božja djeca, da vi imate Duha Svetoga i u njemu Isuse, da imate autoritet da se tome usprotivite, da to tjerate. Tako da su bili sposobni u toj ljubavi, spremni i svoj život dati za Gospodina. Prije su bježali da se posakriju ko zečevi. Spašava se tko može. A onda, ako treba, i umriti. Više nije bilo pitanje. Nama je čast. Petar kaže kasnije, meni je čast umriti za moga Gospodina. Ali ja nisam dostojan umriti na križu kao on. Okrenite me, kao Isus, okrenite me glavom prema dolje. Tak je Petar umro. Na križu, s glavom prema dolje. Jel bi mogli vas malo probati? Tako, jeste spremni? Gospodin, još ne za takvu žrtvu. Još nisam spreman. Kad Duh Sveti dođe i kad vas On ispuni puninom Božjega života i kad nebo postane tako velika stvarnost, onda, znači, sve ovo drugo na ovom svijetu izgubi sjaj i ništa vam nije teško za Boga učiniti. I onda znate, ako budete prolazili kroz teške žrtve, ne bojite se, jer znate da je Duh Sveti s vama, da će vam dati svu potrebnu snagu da ju nadvladate. On je s vama. Više kroz ništa nećeš prolaziti sam. I spaljuje, Duh Sveti spaljuje svaku nečistoću u nama. Znate, kad je u kući velika čistka, kad imate generalku i onda izbacite sve van, ono što ne valja, i onda spalite ono što ne valja, jer samom sveta toliko ima puno prljavštenu nama, toliko toga smeća se s vremenom nakupilo, toliko grijeha i nečistoća što mora spaliti u nama da bi naša narav postala čista i ugodna za prebivanje Isusovo u nama i Duha Svetoga. Postoji puno toga od čega nas On treba otkupiti, osloboditi i očistiti. Jer On ne može prebivati u nečistoj posjedi. I zato On nam posjeduje da kada se kajemo, da nam ukazuje na naše grijehe, dolazi, čisti nas od tih grijeha, jer i tada nas posvećuje i da možemo biti divna posuda u kojem će prebivati živi Bog. No, idemo dalje. Dakle, da li znate koja je bila prekretnica u Isusovom životu?
Prekretnica u Isusovom životu je bila kada se Isus krstio na rijeci Jordanu. I onda kada je sišao, dakle, na njega je sišao Duh Sveti i zaovio se očev glas, ovo je sin moj ljubljeni, slušajte ga. Znači, to je bila prekretnica. Do tada je Isus živio skrovitim životom, od tada je bio pomazan Duhom Svetim i onda je počeo živjeti javnim životom, počeo propovijedati evanđelje, govoriti o kraljestvu Božjem i činiti čudesa i ozdravljenja. Znate, što bi trebala biti prekretnica u našem životu? Prekretnica, kao u Isusom. Krizma bi trebala biti prekretnica. Ali vidjeli smo da to nije. Šta bi onda trebalo? Bog se pobrinuo da nam dade nešto da opet možemo doživjeti tu prekretnicu. Koja bi trebala biti prekretnica u našem životu? Krštenje Duhom Svetim. Mi ćemo danas samo započeti o tome, sljedeći puta ćemo onda govoriti o tim stvarima i kako se možemo obući u tu Božju silu. Dakle, krštenje Duhom Svetim, kad to doživimo i obučeni budemo u Božju silu, tada ćemo moći živjeti punim plućima ili punim Božjim životima. Tada će se te stvari događati. No, tako da kažemo, Isus je bio od krštenja pomazanik Duhom Svetim. Njega je Duh Sveti pomazao. Znači, i tada pomazanik, to doslovno u prijevodu znači Mesija. I tada, dakle, u sili Duha Svetoga je Isus počeo činiti djela. Koja je to djela Isus činio? Znači, on je došao tražiti i spasiti izgubljene i došao je razoriti djela đavolska. Što je Isus sve činio? Oslobađao je zarobljene, liječio je bolesne, uskrisivao mrtve, spašavao je izgubljene, izgonio je zle duhove, razarao djela đavolska. To je sve činio u sili Duha Svetoga. I onda je rekao, i vi ćete činiti djela koja sam ja činio. Ste čuli što je Božja volja? Što je Božja volja za njegove učenike, za crkvu? Znači, on je rekao, vi ćete nastaviti činiti moje djelo. Okreni se susjedu i recimo, mi ćemo nastaviti činiti Isusovo djelo. Mi ćemo nastaviti. Jeste čuli? Mi ćemo nastaviti činiti Isusovo djelo. Koja to djela je Isus činio? Oslobađao zarobljene, liječio bolesne, uskrisivao mrtve, spašavao izgubljene, možemo govoriti zajedno, izgonio zloduhe, razarao djela. Recimo, mi ćemo nastaviti činiti ta Isusova djela. Znači, to je njegova volja. Ako je to njegova volja, znači da možemo. Da bi mi mogli nastaviti činiti ta djela koja je Isus činio, dakle, on je ta djela činio pod silom i pod pomazanjem Duha Svetoga. Da bi mi mogli činiti ta djela, šta mi trebamo? Trebamo se obući u tu istu silu u kojoj je bio Isus obučen od krštenja na rijeci Jordan. Kad budemo kršteni Duhom Svetim, to je oblačenje u silu, to je taj dinamit koji nam je potreban, to je ono što je Isus rekao apostolima, čekajte dok se obučete u Božju silu i tada ćete moći nastaviti biti moji svjedoci. Ići ćete po čitavom svijetu i činiti moja djela. Jer što Gospodin želi? Želi da radosna vijest dođe do svakog stvorenja. Želi da se kraljevstvo Božje proširi na ovaj svijet, da svi ljudi budu imali priliku biti spašeni. No, zato nam on daje svoju nadnaravnu pomoć. Zato glavna svrha krštenja Duhom Svetim, dakle, rekli smo, krštenje Duhom Svetim je oblačenje u Božju silu. Oblačenje u Božju silu. Glavna svrha krštenja Duhom Svetim je da nastavimo Isusovo djelo. Rekli smo sada što je Isusovo djelo i da budemo Isusovi svjedoci. Zato što Isus želi da se svi ljudi spase. Isus ne želi izgubiti nikoga. I u tu svrhu je Isus ustanovio i osnovao crkvu. Crkva je tijelo Kristovo. Znači, ona je rođena na duhove. Kad mi imamo rođendan, žene, ima da ispečete najbolje kolače. Imate za taj dan da se počastite. Ako i kolače ne jedete, ali taj dan si možete malo priuštiti. Dakle, to je slavlje. Rođendan crkve, velike Božje obitelji, dakle, crkva koja ima misiju da nastavi Kristovo djelo sve do kraja svijeta. Čujte da vam kažem jedno, Isus je rekao, pa ćete mi biti svjedoci,
kaže sve do kraja zemlje. I onda kaže da će se radosna vijest navještati do kraja zemlje. I kada dođe do kraja zemlje, kada mi kao crkva ispunimo taj zadatak, kaže tada će doći svršetak. Znači što prije mi ispunimo zadatak da do evanđelje, radosna vijest i Božje kraljestvo da donesemo do kraja zemlje i svim ljudima, kako ćemo ići do kraja zemlje, a mi radimo na radnom mjestu, a tam ljudi propadaju, a nismo im donijeli radosnu vijest. Evo ti kraj zemlje, to su tvoji kolege na radnom mjestu, to su možda vaše stranke koje vam dolaze. Evo ti kraja zemlje. Znači kada im donesemo radosnu vijest, da oni imaju priliku se spasiti, tada kad mi dobro napravimo svoj posao, tada dolazi kralj slave i on dolazi po nas i dolazi ovoga svršetak ove zemlje i dolazi novo nebo i nova zemlja. Ljudi, dolazi raj. Pa jel vi čezete za tim rajem? Tamo gdje više ni smrti, ni bolesti, ni ratova, ni perverzija, ni kriminala, ni lopovluk, ničega lošega neće biti. Jel vi čezete za boljim svijetom? Je, vidim. Baš ste oduševljeno rekli. I zato se toliko trudite donijeti radosnu vijest svima, jel tako? Jer vi trčite svoju trku, jer želite to proširiti, jer želite da dođe to do kraja zemlje, da što prije Isus dođe. I da započnemo onaj život u punini. To nam je zadatak. Dakle, ali da bi to mogli, moramo biti obučeni u Božju silu. No, znate što je meni najzanimljivije od svega? Meni je najzanimljivije od svega pitanje, dakle, kako to da neki ljudi koji su, dakle, doživjeli iskustvo živoga Boga i Božje ljubavi, a onda su nekad bili tako goljivi za Boga i tako vatreni za Boga, i za Isusa, a onda da su nakon nekog vremena jednostavno posustali, da su se izgubili i da su nestali. Jeste se kad zapitali tako pitanje? Jeste kad vidjeli neke ljude da su se obratili i kroz par mjeseci, ne znam, godinu dana, tako su bili žarki i radili, žarili i palili za Bogom. Još ste ih morali smirivati, stišavati i ništa ih nije moglo zaustaviti. I najedanput ih više nema. Šta se to moglo dogoditi? Šta im je to falilo? Znate, po mom razmišljanju, što je falilo? Po mome razmišljanju, dakle, je da ili nisu doživjeli to krštenje Duhom Svetim, nego samo novo rođenje, nisu doživjeli krštenje Duhom Svetim, ili su ga možda doživjeli, ali vidjet ćete sljedeći puta, krštenje Duhom Svetim nije to da jedanput doživite. Oblačenje u silu nije samo za jedanput, niti za jedanput tjedno, nego koliko puta treba. Svaki dan bi se mi morali ispunjati silom Duha Svetoga. Ta doza ti treba ko mana. Znate, mana, Židovi su morali skupljati manu za svaki dan. Samo kada je bila subota, onda su, dakle, preskakali, onda nisu trebali, nego je ta mana traja. Tako se mi moramo oblačiti u silu Duha Svetoga svaki dan da bi mogli funkcionirati na nadnaravni način. Tako da mi se čini da su to, ili su to zapostavili, jel, ino su presušili i jedno su se vratili na staro. Tako da ne možeš živjeti na staroj slavi. Ne možeš živjeti to, nekad se nešto događalo, kako je sada, kako je stanje sada s tobom, jesi li sad bolje nego što si bio prije, jesi sada duhovno jače nego što si bio prije godinu dana. Pitaj to svoga susjeda, jesi sad duhovno jače nego što si bio prije par mjeseci ili prije godinu dana, jesi jači, kak je s tobom. Ako ne napreduješ, znaš što se onda događa, ako ne napreduješ, onda nazaduješ. Dakle, želim vam ispričati svoje iskustvo. S tobom. Dakle, želim vam ispričati svoje iskustvo. Dakle, kad sam bio bogoslov, prva godina bogoslovije, i sad smo nekako se odlučili nas par, i onda smo išli, još je bio fraz zvijezda na Kaptolu 9, pa smo onda išli na Kaptol 9, na te molitve, kad je on imao seminar, i onda smo polako poslije organizirali mi studenti teologije. Započeli smo sa nas četvero, petero, šestero, pa smo započeli imati te biblijske susrete gdje smo čitali Bibliju i nas smo molili. I tako smo počeli,
odlaziti tamo i kažem, kad sam ja došao prvi puta i gledao te stvari, učio ćete meni sad ovi, znate, tamo pogotovo kod Zvijezdana, još meni više valjda paše onaj stil kod Ivančića, to mi bolje možda leži, ali tamo baš u zanosu emocija, predan, ja gledam, Bože, kud sam ja to došao. Pa da, ovi stvarno pretjeruju malo, pa moraš biti dostojanstven, znaš, pred Gospodinom. I tako sve čudno gledam. I bio sam, moram priznati, jako zakočen i nisam baš otvorio svoje srce, niti prvi, niti drugi, niti ne znam koji puta, baš sam bio tvrd orah. I gledam mog prijatelja, dakle sad je svećenik u Požeškoj biskupiji, Zdravko Radoš, a on je bio jedna vedra duša, on je odmah otvorio svoje srce, njega milost odmah ovoga ispunila, o Isuse, tu si, ti si živ, ja te osjećam, ja gledam, koga ti, znaš, mogu te opipati, tako si stvaran, ja gledam, Bože, šta ova je priča, jel? S jedne strane mi je bilo to odbojno, a s druge strane primamljivo, baš borba u tebi. Jel, inda, ja sam, daj, Zdravko, daj se malo smiri, pa daj, budi dostojan, šta tamo, onda me bilo i sram, malo se maknuo, nisam ja s njim, jel. Za svaki slučaj, jel, koje su to borbe, a ne znam što se događa, jel, a onda s druge strane gledam to i svaki puta kad bi došao, s jedne strane bi bilo sram, a s druge strane kad bi došli mi na bogosloviju, i već su nas dovoljno čudno gledali kad smo mi otišli tam na molitvu. Šta nam tu nije dovoljno, svaki dan časoslov, misa i ovaj, povečer je, večernja i još mi idemo nekod. Šta je nama? Nešto nije u redu s nama, idemo pasti ovoga na druge pašnjake. I onda još kad je on u tom zanosu, kak je imao iskustvo živog Boga i njegovog ljubav, aleluja, on je znao po hodniku vika, aleluja, da se... Čitav hodnikom da se orilo. Jel? I tako je to bilo, jer s jedne strane, kak velim, malo je nezgodno bilo, i onda, kao da se nisam tio pred Bogom, ja sam bio tamo, nego poskrivečki više, najbolje da se ne zna da sam ja s njime. Da smo ga zvali, prozvali su ga mister Aleluja. Kad je stalno, a iz njegovog duha je išla ta radost, ta punina, ta rado, jednostavno se preljevalo. I znači, kada je to bilo, ja gledam s jedne strane odbor, a s druge strane Isuse, kad ja molim, ja bi to volio imati. Pa Zdravko kaže da si živ, ja niš ne osjećam da si živ. Onda si stvaran da te može osjetiti, pa kak te ja ne osjećam? Pa jel molim te, jel bude kad došlo to vrijeme da bi ja, pa Isu bi htio barem malo, jel? I tako kad je bio jedan seminar, i onda je bilo predanje života. I to onda kad dolazi iskustvo novog rođenja. I onda dođe do toga, taj trenutak kad je bilo predanje, ali ja sjedim čvrsto u klupi, neću ja to, neću ići tam napred da se sramotim, da ko da ja nemam Isusa. Ko da ja nemam Isusa. A fra Zvijezdan je pozivao da dođu pred oltar, da kleknu i da on moli za one koji predaju svoj život Isusu. Ja, bogoslov, da idem napred, pa to za ove druge ljude, pa neću valjda ja ići tamo. Jel? I nisam prvi dan otišao, drugi, zadnji dan je bilo, ili sad, ili nikad. Idem ja, ko zna kad će biti sljedeća prilika, jel, ja se odlučim, dođem tamo i otvorio sam svoje srce, ali onako pažljivo i oprezno. Da ne bi bilo nešto što bude izmaknulo moje kontroli. Znate, jer voliš držati stvari pod kontrolom. A kad Duh Sveti dođe, onda on preuzima kontrolu. Znate? Zato vjerujem, kad zađeš u rijeku, do koje, znate, kad govori o Duhu Svetom, u Ezekijalu, do kojeg stupnja vode si ti spreman ići? Kaže, bila je tamo rijeka koja je bila do gležnja. Da li si zagazio do gležnja u tu rijeku? To predstavlja razinu našeg predanja. Znači, kad si zagazio do gležnja i već si ušao u rijeku Duha Svetoga i već se nešto događa, već ti pere noge, već se neke milosti događaju. A onda ušao u rijeku do pojasa, jel tako? Pa do koljena ili recimo, pa onda je ušao do pojasa. E, tu se već teže micao, jel tako? A rijeka je bila jača. A onda poslije išao još dalje i kaže, to je bila rijeka koja je nabujala, koja se nije mogla preći. I onda ako si se predao toj rijeci, onda te njezina struja ulovila i onda te nosi.
I to je slika Duha Svetoga, slika našeg predanja. Do koje razine predanja smo mi spremni ići? Da li samo do gležnja? Ja sam se predao. Predivni Duše Sveti, ja sam ti se predao. I onda kaže, aj zakorađu, idemo. E, kad vidiš da nešto nije, odmah van iz vode. Nek bude, nek je sve pod kontrolom. Još kad si do recimo, do koljena ili kada si do kukova, jel, do pojasa, još uvijek, znači, si se ti predao Duhu Svetom, ali za svaki slučaj, ako nešto, da te negdje on nuka ili potiče ili tjera da ideš u neke stvari koje se tebi ne sviđaju ili mimo tvoje volje i brka tvoje planove i želje, a dio Duše Svete, išli smo zajedno, sad idem ja malo to srediti po svome, opet se možeš okrenuti. Ali kad dođeš do one razine gdje se predaš, dakle, i zaploviš u tu rijeku na bujalu, rijeka Duha Svetoga, i kada te on uhvati, ta struja te nosi, onda, kak je rekao Isus Petru, onda ćeš ići onamo kamo ne budeš htio. Onda Duh Sveti preuzme kontrolu nad tvojim životom, ali tada se počinju nadnaravne predivne stvari događati, kao u životu svih sveca. Ni jednog sveca nemate, a da se nije predao rijeci Duha Svetoga, jer je samo to bio način da je Duh Sveti mogao od njih učiniti svetim. Dok god smo samo do pojasa, dok god smo samo do koljena, u predanju, dakle, to nije ta razina predanja da bi se Bog mogao proslaviti i da bi Duh Sveti mogao proslaviti Isusa u tvome životu. Reci, pite susjeda, do koje razine si se ti predao ili predala Duhu Svetom? Do koje razine si ti spreman ići? O, mi se predamo. Mi se predamo do gležnja. I to je nešto. Ako. No, zato vam kažem, kada sam ja doživio to iskustvo, i kada sam, kaže, ja idem da molimo se i da mu predam svoj život Isusu i da ga pozovem u svoje srce kao svoga spasitelja i da svjesno prihvatim svoje krštenje, obnova mog krsnog zavjeta. Ja idem, znači sve onako oprezno i ja sam to učinio, predao. I od tog trenutka, jer kak sam ja tvrdi, nisam se mogao odmah otvoriti, meni, dakle, te podržaje idu polako, sporo i duboko. A onda, nakon jednog, pa nakon dva, pa nakon tri, četiri dana, sve jače i jače taj doživljaj. I kak sam ja si to posvijestio, kak sam se više predavao i otvarao, tako je to počelo snažno djelovati u meni. Najedanput sam vidio kako je Isus postao stvaran. Najedanput vidim, pa Isus je živ. Najedanput osjećam kako radost Božja počinje bujati. Najedanput vidim, ja uzmem Bibliju i ta Biblija koju sam prije čitao je mozgao samo mozgom, dakle, i pameću razmatrao. Najedanput vidim kako mi se otvorio duhovni svijet i kako to postaje stvarnost. Najedanput imam potrebu da zajavi aleluja, aleluja, ali sam se morao svladavati, da se ne osramotim, ipak još moram biti dostojanstven. Jel? A to je bilo, dakle, negdje valjda početkom ovoga, dakle, prve godine ili u prvom semestru negdje, ili početak drugog semestra, a onda krajem je bilo to gdje smo molili za krštenje Duhom Svetim. Jer sam ja sad vidio da neki imaju i primili su, dolaze na grupu i primili su dar jezika, a ja bogoslov, ja nemam dar jezika. Drugi puta ćemo govoriti 12-13 važnih stvari, zašto je Božja volja da govorimo o drugim jezicima i što se onda događa. Da vidite što nam je to Gospodin pripremio. Uvijek barem jedan put godišnje govorimo o tome, imamo radionice na taj, i bilo bi dobro da si to zapišete i da imate to pred očima, jer kad god budete u krizi i kad ne budete znali što da molite kako valja, vi ćete se predati Duhu Svetom i Duh Sveti će moliti u vama i kroz vas po savršenoj Božjoj volji, on će se zauzimati za vas neizrecivim uzdisajima. Duh Sveti, to tak se punite, tak se ražari vatra, tak se podiže sila, taj dinamit u vama, da se oslobodi ono nadnaravno koje onda nadoknađuje sve ono što nam fali na ovoj naravnoj razini. Vidite da Duh Sveti upotrebljava slabe i male ljude da bi mogao učiniti velikim svecima da bi se proslavio. Duh Sveti upotrebljava jednog Ivana Vijaneja, koji nije mogao nikako konjugacije, deklinacije latinske naučiti, niti je mogao školu završiti. Znate, čovjek koji je malo je bio tvrd za te školske stvari i za učenje, nije mogao školu naučiti i završiti, niti položiti, morali se ga pustiti. Kaže, aj, tako i nemamo dovoljno svećenika, Francuska revolucija bila, pogubili su nam, pa veli, budemo ga tam stavili nigdje gdje ne može škoditi. U Ars, gdje je uopće, znači, samo birtija otvorena, crkva zatvorena.
I onda prvi put kad je on došao, prvi puta je onda narod bio znatiželjan da vidi koji im je to novi župnik nakon 10 godina ili ne znam koliko došao. I onda su došle 3 bake vidjeti, a druge uopće nije niti zanimalo. I kada je on počeo djelovati, propovijedati, klanjati se, predavati Gospodinu, moliti za te ljude, mudrost riječi koju mu je Bog dao, to je nemoguće. Dakle, da bi jedna takva osoba mogla imati takvu mudrost i takvu snažnu riječ, tako doticati srca. Bog mu je Duh Sveti dao i dar čitanja srca. Znači, kad smo dolazili na ispovjed, i onda ljudi koji nisu mogli izgovoriti te grijehe, on bi rekao, šuti, slično ko Leopold Mandić, jer onda bi on izgovarao njihove grijehe. Jedan put je došla jedna majka koja je stajala u redu, kaže da je ispovjedao po 18 sati na dan. To su bili, dakle, nakon 10 godina, znači prvi put kad je došao, nikoga u crkvi, sve birtije otvorene, a crkva prazna. Nakon 10 godina sve birtije zatvorene, a ljudi u procesijama su dolazili na misu i na ispovjed. Jedna osoba koja je puna Duha Svetoga, kako Bog mijenja, ne samo njezin život, nego po njemu mijenja i živote drugi. Znači, tako je bila ovoga red, ljudi su čekali na ispovjedi, došli su, kaže da su znali čekati po 2 dana, oni bi došli i prespavali tamo da dođu tom čovjeku na ispovjed. Nevjerojatno. Koja snaga i koje pomazanje je radilo i djelovalo. I onda on jedanput ustane iz ispovjedaonice i ide tamo na sred reda, dakle 30-40 osoba koja je čekala na red za ispovjed, i dođe do jedne žene koja je strašno ridala i plakala. I rekla, majko, ne plači. Dobio sam poticaj samo da ti kažem da između mosta i vode je bilo dovoljno vremena da se tvoj sin pokaje. I okrene se i vrati se dalje ispovijed. I ona se toliko utješila. Te riječi su joj baš trebale. Dar spoznanja. A o čemu je bilo riječi? Bilo je riječi da je njezin sin učinio samoubojstvo. I on je skočio s mosta. I nikad ju nije vidio. Dobije poticaj, idi i reci joj. Zamislite, je li on znao slušati glas Duha Svetoga? Predla mu latinski nije. Išao je ni matematika i tako dalje. Vidite, razumske mogućnosti, razum ima svoju domenu, duhovni svijet, on nadmašuje sve, ide dalje i ulazi u samo bit života. I to on, Duh Sveti, reci susjedu, to Duh Sveti želi za tebe. To Duh Sveti želi za tebe. To Duh Sveti želi za tebe. Tako da, dakle, kada govorimo o Duhu Svetom, znate, ja sam toliko bio oduševljen i toliko sam bio sretan da molimo, ja sam ti dar jezika, a ne toliko Duha Svetoga. Znate, meni je bilo važno darovi, vidjet ćete, darovi i plodovi Duha Svetoga, darove koje on daje, nadnaravne darove, da možemo činiti Isusova djela, ali to je za služenje crkvi, znači da bi crkva bila osposobljena, obučena u silu, da donesemo kraljevstvo Božje ovom ranjenom svijetu koji je zaveden. I zato nam želi dati nadnaravne darove, ali prije toga nam želi dati sebe. Nisu darovi važniji od darovatelja. Roditelji, kad bi vaša djeca došla k vama i kaže, mama, što si mi donijela? Ako nisi ništa donijela, a sad te ne volim. Pa mama, što si mi donijela? Tata, što si mi donio? I onda doneseš drugi puta, treći, peti puta, a onda je tak sretan i tak se raduje daru. A jedan put dođeš i nisi uspio ništa donijeti. I onda se ljuti na tebe, ništa nisi donijela i sad te ne volim. Pa šta voliš mene ili voliš taj dar? Koga mi to više volimo? Mi dolazimo Bogu i često puta mi se čini, dolazimo njemu samo da primimo. A Gospodin ne želi da dođemo da samo primimo darove njegove, njegove milosti koje on ima. Jer će se to iz njegova obilja preljevati iz njegova srca u naše živote. Ali što on želi? On želi tebe. Okreni se svome susjedu i reci, on želi tebe, on čezni za tobom. Tebe želi. Ti si mu važan. Ti si mu važna. On želi tebe. I on želi da ti želiš njega. Da želiš njega, a ne njegove darove. Više od njega. Kad imaš njega, onda imaš sve što trebaš.
No, tako da, kad sam ja doživio iskustvo krštenja Duhom Svetim i molili su za mene, i onda sam ja htio za taj dar jezika, e ljudi, ja sam osjetio tu vatru, i ona, zaista kad sam bio, još je bila sestra Ancila, baš jedna jača malo sestra, za nju postoji anegdota, kad je u tramvaju bila, i onda se vozila u tramvaju, i sad je bilo teško stajati, baš je ima malo jača sestra. I onda dođe, tamo je neki dečko sjedio i onda veli, aj daj mladiću ustani da crkva sjedi. Ona se voljela šaliti. Ona se voljela, baš je bila šaljivđija. Ona se voljela šaliti i onda veli, aj mladiću ustani da crkva sjedne. A on pogleda ovako, kaže, šta crkva? Katedrala. Šta crkva? Katedrala. Dakle, jedna divna osoba, puna Duha Svetoga, tolika puna ljubavi, koja ima baš srce i bremena za izgubljene, ona je radila kao medicinska sestra baš sa drogerašima. Sa drogerašima. Divna osoba. Bog je tolike ljude dotaknuo ovoga preko nje, tolike blagoslovio, tolike oslobodio, tolike izliječio. Baš mi je Bog dao tam da sam, dakle, na Kaptolu 9, od tada je počelo moje prijateljstvo i sa sestrom Biserkom, od tada je počelo moje prijateljstvo i sa sestrom Ancilom, i tada tamo sam se upoznao sa fra Zvijezdanom, dakle i tako dalje, kak je to sve skupa počelo davnih dana, još ste bili mali. I oni su molili za mene, meni posebno je bila moja želja da ja primim taj dar i mole, i kad su molili ljudi, ja sam doslovno osjetio živu vatru, osjetio sam kao da će mi se spaliti, onda sam još imao dosta kose. Znate, na glavi. Kao da će se sve spaliti. Živa vatra, živi oganj. I onda se mi govori, progovori. Pa kako da progovorim, šta da radim? Pa progovori, dao ti je gospodin dar jezika, počni govoriti. A ja ne mogu ništa, šta, kaj da go pričam. Ja nisam mogao, bio sam zakočen. I poslije kad sam išao doma, poslije te molitve, molio sam 15-20 minuta nadamnom, naravno ja nikako da progovorim, ali je sila Božja došla. Sila je bila tu. Ja idem doma iz Kaptola 9 prema katedrali, tam gdje je bogoslovija. Ljudi, ja doslovno, takva vatra, u me takva sila, ja skačem, lebdim, ne mogu hodati jer hoću gore poletiti. Kolika radost se oslobodila od te Božje sile. Nevjerojatno je, to je ono što Bog želi za svako svoje Božje dijete i čime nas želi ispuniti, dakle da hodamo u toj radosti, a radost Gospodnja je naša snaga. No, naravno, o tome će biti drugi puta, da sam progovorio i da sam se oslobodio i da sam se otkočio, budući da sam bio tvrd orah, trebalo mi je barem, ne znam, tri mjeseca sam počeo polako govoriti u drugim jezicima. Znate, sad kad ja imam iskustvo, onda drugima mogu pomoći što je to, zašto je to važno i kako možemo govoriti i zašto je to dobro za vas. Zašto je to dobro za vas. Eto, ja bi ovako, dakle, ja bi vam ovako samo rekao, sljedeći puta, tu bi se možda zaustavio, i onda idemo sljedeći put, jer sam mislio da ću puno više danas ovoga uspjeti napraviti. Htio sam doći do razlike između novoga rođenja, jer je bilo pitanje zašto neki ljudi dođu i budu oduševljeni Gospodinom i budu toliko vatreni za Isusa i onda žele spasiti i obratiti čitav svijet, a onda stanu. Onda se izgube. Zašto? Što je to po novom rođenju, a što je to iskustvo krštenja Duhom Svetim ili oblačenja u silu? Vidim da mnogi ne razlikuju te pojmove. Kada ste na novo rođeni ili kad ste primili spasenje, šta vam se tada dogodilo? Baš bi morali znati što ste tada doživjeli. A što se dogodilo tada kada ste bili kršteni Duhom Svetim? Jel znate kada se to dogodilo vašim životom? Razumijete, tako važne stvari. Ti datumi bi trebali biti važni i u Bibliji zapisani u našem kalendaru, u Bibliji, na prvim stranicama. Ja bih samo, dakle, da polako zaključim, volio samo Siniše da staviš, pa ću samo pročitati da se vidite, a onda ćemo sljedeći puta o jezicima ili o tome. Možemo polako o jezicima, pa ćemo onda se vratiti na te stvari.
da bude oblačenju silu. Možeš, dakle, po novom rođenju, što se događa? Dakle, kada su apostoli bili na novorođeni? Na Uskrs. Dakle, onda su primili Duha Svetoga i priznali svoju vjeru u Uskrslog Gospodina. Znači, to novorođenje, iskustvo spasenja se može dogoditi samo jednom. Dakle, tada kada smo na novorođeni, mi smo doslovno iz smrti prešli u život. Dakle, preneseni smo iz kraljevstva tame u kraljevstvo Božje. Bili smo duhovno mrtvi i kad ste se na novo rodili, znači duhovno mrtvi, dolazili ste u crkvu, dolazili ste na misu, ali vaša molitva i vaša duhovnost je sve bilo na psihičkoj ili mentalnoj razini. Kada ste prešli iz smrti u život, vi ste dobili, dakle, novi duh, na novo ste rođeni, novi duh, postali ste novo stvorenje, na jedan put vam se duhovni svijet otvorio, na jedan put je Bog postao živ. Tu si Bože, pa živ si. Znate, vrlo brzo, dakle, primili smo Isusov život i njegovo spasenje, dakle, pozvao si da Isus uđe u tvoje srce kao spasitelj, dobio si novi duh i postao si dijete Božje. Dakle, novi duh u kojem prebiva Duh Sveti, dijete Božje, ali si duhovna beba u pelenama. Još se, ako ne narastemo, neki su nakon toliko tu dugo vremena i toliko godina još uvijek u pelenama. Još uvijek su duhovne bebe jer nema zrelosti vjere. Dakle, postali ste baštinici neba, ali ste još maloljetni. Bog vam je postao stvaran. Osjećate veliku Božju prisutnost, a s prisutnošću dolazi i velika radost i oduševljenje. Imate potrebu za molitvom. Sad na jedan put Biblija, znate, ti ljudi koji dožive iskustvo spasenja, na jedan put Biblija, stalno bi čitali Bibliju, stalno bi se molili, stalno imate potrebno biti s Bogom. Jel? Potreba za Euharistijom. Znači, u prva 3 do 6 mjeseci imate veliko oduševljenje, veliki žar za Bogom. Stalno imate potrebu da svima pričate o Isusu. Vi bi voljeli zagrliti i obratiti, jeste vidjeti se sjećate tog svog početka kad ste doživjeli spasenje i kad vam je Isus postao stvaran. Vi bi, imate takvu silnu ljubav za sve ljude, sve bi zagrlili, sve je divno, krasno, sve ljude bi obratili. Baš je tako ko u zaljubljenosti. Sve vam je divno, krasno, sve je lijepo i predivno. Je samo što ne traje, jel tako? Znači, stvar je u tome, kao za ljubljenost, znači u početku veliko oduševljenje dok se ne vrati u normalu. Jel? Kada se ne vratimo u stare obrasce ponašanje. Ako takvi ljudi koji su spašeni, koji su doživjeli iskustvo živoga Boga i spasenja, ako ne uđu negdje u zajednicu gdje će se brinuti o njima, gdje će ih trenirati, gdje će rasti, gdje će ih odgajati, ako ne uđu negdje u zajednicu i onda da ih vode i odgajaju, treniraju i da ih dovedu do krštenja Duhom Svetim, ti ljudi će se brzo izgubiti i njihov žar će ohladniti. Tako i ovi. Znači, nije dovoljno samo to novorođenje doživjeti iskustvo spasenja, nego je važno krštenje Duhom Svetim. Većina ljudi stane na tom iskustvu. Dakle, kada dožive iskustvo živoga Isusa i dožive njegovu prisutnost i spasenje, ne misle, to je to. Ali nije to to. To tek početi. Beba dođe na svijet i kaže, e, to je to, sad sam se riješila. E, pa tek počinje živjeti, to nije to. Nego to je početak. To je početak našeg hoda s Bogom, našeg rasta s Bogom. To nije kraj, nego početak. A mnogi ljudi misle, to je to. I onda više se ne daju voditi, ne uključuju se, nego ovoga. Dolaze po potrebi, znači i dolaze iz sebičnog razloga samo da Bog zadovolji njihove potrebe i nikada ne dođu na drugu razinu vjere. Bog ne želi da nam se to događa. Dakle, Bog ne želi da nam se to događa. Dakle, Bog želi ne samo da dođemo k njemu da bi primili. Znate kako ljudi dođu iz sebičnog razloga, samo da prime. Bog želi da dođemo, da primimo, da nas blagoslovi, a onda da mi postanemo blagoslov za druge. Želite upotrijebiti. I zato nas želi krstiti Duhom Svetim. Kada nas krsti Duhom Svetim, tada se stvari događaju. Dakle, dok smo na novo rođeni, naš karakter se još nije promijenio, morate znati. Nek smo samo u zaljubljenosti.
Gledaš idealnu divna, krasna, sve idealiziraš, gledaš kroz ružičaste naočale dok ih ne skineš. Onda vidiš pa nije to baš tako. I se on promijenio ili ja nisam dobro vidjela. Sve gledamo i idealiziramo. Znači, kada smo primili, naš karakter se još nije promijenio. Nije se promijenio niti naš mentalitet, niti naše rane tako dugo dok nas Duh Sveti ne ispuni i počinje polako korigirati i mijenjati. Zato trebamo tu silu. Najprije želi nas promijeniti, a onda nas obući svoju silu da nastavimo činiti Isusova djela. Da Isus po nama nastavi činiti ono što je On htio. No, tako i što je On činio. Ja bih volio samo da staviš vrlo kratko. Nemoj mi tamo krštenje duha, to neću da mi staviš. Samo tamo gdje je ono prazno. Dakle, i daj mi sam stavi onu točku kada Duh Sveti dođe u tvoj život, koje stvari će onda Duh Sveti činiti? Samo da to vidite. Evo, kad Duh Sveti dođe u tvoj život, tako da, on će činiti nekoliko stvari. Nekoliko. Jel? I pogledajte te stvari koje čini od 1 do 12. Tako kada se te stvari počinju događati, tada postajete zreli sinovi Božji. No, a zreli sinovi Božji ulaze u puninu baštinu i oni stvaraju učenike. I Duh Sveti nam na kraju daje snagu da možemo nastaviti Isusovo djelo i daje nam snagu da možemo svjedočiti. Postoje dva principa u svjedočenju, ali onda o tome ćemo isto naknadno, ne morate danas to sve skupa. Danas mi je važno da shvatimo koliko nam je osoba Duha Svetoga važna. Ona će te povezati i oduševiti za Isusa, upoznat. Kad upoznaš Isusa, ima da se zaljubiš, sve druge ljubavi će doći na drugo mjesto. Nemoj da muž bude onda ljubomoran. Jer onda reci mužu, što Isusa više volim, to onda tebe mogu više podnositi. mogu te više voljeti. Mogu te više trpjeti. I obratno. Jer ta ljubav je savršena. Jel? Toliko nam treba. I Duh Sveti stvara tu atmosferu vjeru. I on oslobađa pomazanje da se događaju čudesa i nadnaravne stvari. Tako da, kažem, razlika između pobjedničkog ili pobjedonosnog kršćanina i besplodnog kršćanina je upravo to krštenje Duhom Svetim. Krštenje, to je oblačenje u silu. Ako si predan, znači ne samo do gležnja, ne samo do koljena, ako si predan, onda Duh Sveti radi na tebe, mijenjate na sliku Isusovu, sve više i više će biti poput Isusa, donositi plodove Duha Svetoga, darove nadnaravne po kojima će služiti i takvi ljudi koji su ispunjeni Duhom Svetim, po tim ljudima se brzo širi kraljevstvo Božje. I znate da su ti ljudi privlačni za ovaj svijet, ti ljudi privlače. Kad idu, znate, ljudi u sebi u biti traže nekoga ko će im pokazati Boga i njegovu ljubav. I kad oni osjete da ti nosiš ovoga Isusa i živu prisutnost, kako sam ja rekao, Zdravko, s jedne strane je odbojan, po ponašanju bilo mi je ekscentrično, ali tako je u početku, kad bi imao trenera da ti onda malo pokaže ili duhovnika koji ti može reći što i kako se u toj situaciji ponašati, onda će se unormaliti i onda će se korigirati i kontrolirati. Ali problem je što mi nismo imali nikoga. A vi imate koji vam može reći šta je ispravno, što nije, što je pretjerivanje i tako dalje. Mi smo sami klesali put i lutali i radili greške koje vi ne morate raditi. Znate, tako je predivan život s Duhom Svetim. To je nešto najljepše što vam se može dogoditi. Dakle, ako je tvoja vjera u krizi i ako je tvoja vjera bez snage, moli ovih dana Duha Svetoga da te obuče u svoju silu. Amen. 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 Ovo predivni Duše Sveti. Budi s nama. Baš osjećam da je Duh Sveti toliko sretan kad pričamo o njemu, a nije sebičan. Jer on uvijek proslavlja Oca i Sina, a onda uvijek oslobađa veliku radost u naše srce. Baš je predivno biti prijatelj s Duhom Svetim. Baš je predivno. Hvala ti, Gospodine. Thank you.
Gospodinu izgovoriti, Ocu, Sinu, Duhu Svetom. Kira Maria Rianda, la Tarina Maria Rianda, la Balala Tarina Maria Rianda, Sira Balabala Laia Rianda, Kavara Balala Tarina Maria Rianda, Kovara Balala Tarina Maria Rianda, Sira Balabala Landa, la Tarina Maria Rianda. Gospodine, ovo je
godina Tvoje velike milosti. Gospodine, ovo je godina jubileja. Ovo je godina jubileja milosti Tvoje velike. Kada dokidaš svako ropstvo, kada uništavaš i razaraš svako zlo i silu tame, kada oslobađaš svoju djecu i svoje vjerne, kada dokidaš svako suženstvo, svako ropstvo, bilo čemu i bilo koga, Gospodine. Ovo je vrijeme, Gospodine, milosti Tvoje, kada podižeš slomljene, slomljena srca, kada odvezuješ sve one koji su bili zarobljeni, kada donosiš novi život, kada donosiš obnovu, Gospodine, kada oslobađaš i liječiš, kada donosiš svoje spasenje i svoju pobjedu i snagu i silu svoga kraljevstva. Hvala Ti, Gospodine, hvala Ti. Duh je sveti na nama. Duh je sveti na nama jer nas pomaza. Pomaza nas da siromasima donesemo radosnu vijest. Baš mu to izgovarajte polako. Duh je sveti na nama jer nas pomaza. Kao na Isusu. Kao što je njega pomazao. Da siromasima donese radosnu vijest spasenja. Duh je sveti na nama. Baš izgovarajte, ali s uvjerenjem. Duh je sveti na nama jer nas pomaza. Pomaze nas da siromasima donesemo radosnu vijest. Gospodine, oslobodi nas grijeha sada. Ovo je dan kada oslobađaš zarobljene od grijeha, kada dokidaš ropstvo grijeha i utjecaj Sotone kroz grijeh, Gospodine, njegovu vlast i kontrolu nad našim životima. Oslobodi nas od grijeha, nas i naše obitelji. Ovo je dan kada povijaš naše rane. Zamoli ga, Gospodine, ispruži ruku. Molimo Te za toplinu, Gospodine, Tvoga dodira. Molimo Te za Tvoju iscijeljujuću ruku, položi je na rane moje koje krvare. I iscijeli sve rane moga srca. Iscijeli me, podigni slomljene. Iscijeli moje slomljeno srce. Iscijeli me od svih mojih rana prošlosti. Izbriši moju prošlost. Otkupi me od svega lošega i negativnoga što je bilo u prošlosti. Gospodine, ja se odričem svega zla. Ja se odričem svih grijeha svojih, svega onoga čega se trebam i pred Tobom i pred ljudima sramiti, Gospodine. Ja Ti sve to dajem i predajem. Dolazim Ti u skrušenosti srca, dolazim Ti u raskajanosti srca i predajem Ti svoj život i svoje srce. Gospodine, dođi i oslobodi me, dođi i oprosti mi, dođi i iskaži svoje veliko silno milosrđe. Blagoslovi me, Gospodine. Gospodine, blagoslovi, oslobodi svoju veliku milost. Godina jubileja, godina Tvoje milosti. Gospodine, učini sve novim u mome životu. Baš mu to reci, Gospodine, neka bude sve novo. Ti si Bog koji stvara sve novo. Staro je nestalo, novo je gle nastalo, zar ne opažate? Hvala Ti, Gospodine, što si Ti spasitelj. Hvala Ti što Ti dolaziš da nas oslobađaš. Što si otkupio našu prošlost i što si nas uzeo sve naše grijehe i što naša prošlost više nije protiv nas, nego je pokrivena Tvojom krvlju, jer smo svoja srca i svoj život, prošlost, sadašnjost i budućnost stavili u Tvoje ruke. Dođi, Gospodine, zakralji se nad nama. Dođi, oslobodi nas. Dođi, izliječi nas i dođi, spasi nas. Budi blagosloven. Budi blagosloven u sili, snazi svetog i moćnog imena Isus. Godina milosti, godina milosti, godina jubileja. To je bila godina kada se svako ropstvo dokinulo. Sve ono što su siromašni seljaci izgubili, sve im je ponovno bilo vraćeno. Sve ono što su zadužili, nisu mogli kamatama vratiti i onda su izgubili i bilo im je oteto, sve se vraćalo. Godina jubileja, godina milosti Jahvine. Neka ta godina milosti dođe na nas. Neka ta godina milosti Jahvine neka dođe na našu zajednicu. Neka ta godina milosti Jahvine dođe na naše obitelji. Neka dođe, Gospodine, na naše društvo. Na čitav naš hrvatski narod. Hvala Ti. Obnovi nas. Obnovi nas. Raskrinkaj svako zlo. Evo, pred Tvojim licem mi se kajemo za svako zlo. Mi se kajemo za sve grijehe. Naše grijehe, grijehe našega roda, grijehe naše župe, Gospodine, grijehe našega naroda, grijehe onih na vlasti, Gospodine, koji se možda nikada neće kajati. Mi se, dragi Oče,
kao dio toga naroda hrvatskoga pred tvojim licem kajemo za grijehe svoje, grijehe obitelji, grijehe našega mjesta, grijehe našega naroda i onih na vlasti. Mi tražimo tvoje oproštenje, mi tražimo tvoje milosrđe, mi molimo da dođe godina jubileja, da dođe godina milosti, otkupljenja i oslobođenja, da svako zlo bude raskrinkano, razotkrivano i da se raspadne kao paukova mreža. Mi zovemo tvoje kraljevstvo, baš ga molite, zovemo tvoje kraljevstvo Bože da dođe. Neka dođe tvoje kraljevstvo najprije u naša srca. Obnovi najprije naše živote, Gospodine. Da bi obnovio naše obitelji, obnovi naša srca, Gospodine, u sili i snazi Duha Svetoga. Večeras ti se želimo predati, ne želimo samo zakoračiti malu rijeku Duha Svetoga, želimo, Gospodine, se baciti u tu rijeku, želimo ti se potpuno predati da ti preuzmeš kontrolu, da bude sve u tvojoj režiji, u tvojoj vlasti, da ti dirigiraš našim životima, Gospodine, da sve vodiš i upravljaš, da bude tvoja volja, da spoznamo i da možemo vršiti tvoju volju. Oslobodi snagu svoga kraljevstva. Oslobodi silu svoju, Gospodine. Obnovi sve što je bilo porušeno. Gospodine, obnovi sve što je bilo, Gospodine, devastirano u našoj zemlji, u našem društvu. Obnovi politiku, obnovi gospodarstvo, obnovi ljude u vlasti, Gospodine. Obnovi sada dok dolaze novi izbori, Gospodine, raskrinkaj sve zle namjere i molimo podigni ljude, iznjedri ljude, Gospodine, koji će biti tvoje rješenje za našu situaciju, koji će svoje oslonac i svoje povjerenje staviti na tebe, Gospodine, da bi ti mogao potrebiti kao oruđe u svojim rukama za obnovu čitavog našeg društva i ekonomije i gospodarstva, Gospodine, i morala i politike i čitavog društva, Gospodine, i svih struktura u društvu. Mi zovemo tvoje kraljevstvo, mi zovemo obnovu, mi zovemo probuđenje, mi zovemo iskreno obraćenje, Gospodine, da se duh obraćenja i da se duh obnove izlije na naš narod i to u sve strukture društva. Duh obraćenja i duh obnove da se izlije, da dođe poniznost, Gospodine, da ljudi padnu na koljena, da se počnu kajati. Gospodine, učini nam grijeh strašnim, učini nam grijehe strašnima da se počinjemo odricati i kajati, a svoje srce da predamo tebi. Obnovi nas, ojače nas, Gospodine, i uvedi nas na viši nivo služenja tebi. Da nam, Gospodine, tvoje kraljestvo bude, da nam bude stvarno i da nam bude stalno prisutno. Da hodamo stili i snazi tvoje ljubavi i moće u Isusovo ime. U Isusovo ime. Hvala ti, Gospodine. Hvala ti, Gospodine. Ispružimo svoje ruke prema ovim darovima koje smo sjeli u Božje kraljevstvo i molimo. Vi koji imate dar jezika, možete u jezicima moliti. Vi koji nemate, samo molite, izi svoj sveti blagoslov, Gospodine. Umnoži ove darove, blagoslovi ove darove, upotrijebi ove zajednice, Gospodine, na svoju slavu. Po ovim darovima blagoslovi ovu zajednicu koju stavljamo u tvoje ruke. Da ova zajednica bude blagoslov za ovu crkvu našu. Da ova zajednica bude blagoslov za čitavo naše društvo. Da ova zajednica bude obnovljena u vjeri. Da bude ojačena u sili i snazi Tvoga duha. Da bude, Gospodine, ova zajednica ispunjena duhom vjere, duhom molitvenim, duhom slavljenja, da se oslobađaju, Gospodine, snage Tvoje milosti, da se oslobađa po ovoj zajednici njezinim molitvama snaga Tvoga kraljevstva, da ljudi koji dolaze da budu oslobođeni, da ljudi koji dolaze da budu spašeni, da ljudi koji dolaze da budu ozdravljeni i iscijeljeni. Blagoslovi, Gospodine, blagoslovi ovu zajednicu, blagoslovi ove darove koje stavljamo i polažemo u tvoje ruke i molimo da tvoj blagoslov dođe na sve one koji su večeras u ljubavi sijali, a ti zaroni u sve njihove potrebe i odgovori na te potrebe po Kristu, Gospodinu našem. Izvolite još samo kratko sjesti. Zatvorite svoje oči, zahvalite se Gospodinu za sve ono što ste večeras čuli. Zahvalite se Gospodinu za sve ono što ste čuli večeras.
I reci Gospodinu, dođi zaista Duhu Svetom i recimo što bi želio večeras, na što te njegova milost večeras potiče. Jesi li zadovoljan svojom vjerom? Jesi li zadovoljan puninom života koji ti je Isus zaslužio po Duhu Svetom? Ti je dostupno da živiš taj nadnaravni božanski potencijal? Ili si samo na površini svega toga? Je li imaš dovoljno hrabrosti da mu se predaš do kraja? Da on preuzme kontrolu tvoga života u svoje ruke i kormilo tvoga života? To je ono što je Marija učinila. To je ono što je Isus učinio. On je bio pomazanik Duhom Svetim i vidimo što se događalo. To je ono što je sveti Anton Padovanski učinio, Ivan Vianney što je učinio. Što su svi sveci učinili. Imaš li hrabrosti se predati do kraja? Koliko ti poznaješ Duha Svetoga? Moramo razumjeti, toliko ćemo hodati jaki u vjeri. Kada budemo ispunjeni njegovom snagom, dinamitom Duha Svetoga, silom Duha Svetoga, tada nam ovaj svijet neće moći ukrasti Isusa. Ništa nas neće moći zavesti. Ništa nam neće moći ukrasti ljubav koju imamo prema Isusu. Bog će biti naša prva ljubav. I tada će nas Duh Sveti osposobiti da volimo kao Isus. Da živimo kao Isus. Da djelujemo kao Isus. Baš mi reći, Duše Sveti, želim te upoznati. Želim te više u svome životu. Samo te Duh Sveti na najbolji mogući način može upoznati s Ocem i Sinom. Ako ne budeš dobar prijatelj sa Ocem, sa Duhom Svetim, Otac Nebeski će ti zaista biti dalek i nikada neće moći iscijeliti sve one rane odbačenosti u tvome životu koje si doživio zbog negativnih međuljudskih odnosa, pogotovo negativnog iskustva sa svojim zemaljskim ocem. Duh Sveti će ti sve nadoknaditi. Doživjet ćeš očevu ljubav i njegovu stvarnost i tek tada ćeš početi živjeti kao njegov sin, kao njegova kći, kao kraljević, kao princeza. Tek tada ćeš moći živjeti kraljevsko dostojanstvo u punoj sili, snazi i pobjedi i autoritetu Duha Svetoga. U istoj onoj sili u kojoj je hodao Isus i činio nadnaravna djela. To je za tebe. Isus je pokazao kakvom kvalitetom života i načinom života ti kao njegov učenik i Božje dijete treba živjeti. Ali zato trebaš biti obučen u Božju silu. Baš mi reci, predajem ti se Duše Sveti. Želim te više. Ja bih želio reći svako jutro, Gospodine, kada ustanem kao Beni Hin, da imam tako snažno iskustvo tebe, živoga Boga i tvoje ljubavi i prisutnosti. Kao što on je imao i svako jutro kad bi se probudio, kada bi te pozdravio, dobro jutro Duše Sveti. Baš ga zamoli, daj mi to iskustvo, na moj način, kako je meni potrebno. Znam da si ti original i da sam ja original i da ti ne radiš nikakve kopije. Učini to na originalan način kako je meni potrebno. Ali želim te doživjeti, želim tvoju stvarnost, želim tvoju prisutnost. Želim da se tvoje pomazanje oslobodi, Gospodine, da tako živim snažno u tvojoj prisutnosti, da se više nikada ne osjećam sam. Ti si moj branitelj, Duše Sveti, branitelju, brani me kroz ove dane. I reci, gdje trebaš njegovu obranu? Gdje trebaš da te brani, od koga, od čega? Duše Sveti, Tješitelju, molim te, donesi mi onako snažnu utjehu kako mi samo ti možeš dati.
kako mi ni jedna osoba na ovome svijetu ne može dati. Zamoli ga za utjehu koju trebaš. Sa utjehom ide duh jakosti i snage, da te podiže u jakosti i snazi Božje, nadnaravno. A u toj snazi mi pobjeđujemo sve napade Satone, sve različite zle kušnje kojima nas đavo napada. Mi ćemo biti nepobjedivi u Kristu, Isusu, u sili i snazi Duha Svetoga. Budi moj mentor, budi moj savjetnik, budi moj divni učitelj, uvedi me u svu istinu, predivni duše sveti, budi mi prijatelj, uzmi me za ruku i vodi me, nauči me spoznati očevu volju, nauči me spoznati očevu volju i daj mi snagu da je vršim. Otvori mi duhovne oči za Božju stvarnost, da gledam tebe, tvoju prisutnost, da gledam oca, da gledam sina, da dok čitam Božju riječ, da mi taj duhovni svijet bude otkriven i da počinjem uživati u tom duhovnom svijetu, da mi bude stvaran, stvarni nego ovaj zemaljski svijet. Gospodine, da bi mogao oslobađati snagu tvoga kraljestva na ovaj svijet i na svoje bližnje, na svoj život. Obuci me u svoju silu i promijeni me. Reci, promijeni moj karakter, Gospodine, još je toliko žući, još je toliko tih rana, još je toliko otrova u mome srcu, toliko negativnih emocija, toliko nesređenosti i nepraštanja možda, i ljutnje, Gospodine, i sebičnosti, i požude s kojom se borim, toliko nepravilnosti, toliko krivih misli, toliko krivih reakcija, Gospodine. Baš ga zamoli, Gospodine, otkupi me i oslobodi me od mene samoga. Promijeni moj karakter. Kleši me, Gospodine, na sliku Isusovu. Iz dana u dan, kako budem hodao s tobom u tvojoj prisutnosti, u predanju tebi, čitajući tvoju riječ, Gospodine, da me klešeš na sliku Isusovu. Iz dana u dana budem sve slični svome spasitelju. Baš ga zamoli, duše sveti, učini me sličnim Isusu. Predini duše sveti, učini me sličnim Isusu. Učini me sličnim Isusu. Daj da budem pun tvoje ljubavi. Daj da budem pun tvoje prisutnosti. Da hodam u tvome pomazanju. Da tvoja vatra gori u mome srcu. Da spaljuje sve ono grešno, nečisto. Sve ono što su krive želje i krivi planovi. Što nije po tvome. Oslobodi me od svega toga. Učini me čovjekom po svome srcu, promijeni me. Učini me čovjekom po Božjem srcu. I zamoli ga, proslavi Isusa u mome životu, proslavi Isusa. Proslavi Isusa. I stavi sad jednu ruku na srce, a drugu ruku na čelo. I moli u Isusovo ime duše sveti, ispuni me vatrom svoje ljubavi. Samo molite, duše sveti, u Isusovo ime molim, ispuni me vatrom svoje ljubavi. Oslobodi svoju vatru ljubavi u moju dušu, u moje srce, moj duh, u moje biće. Ispuni me vatrom svoje ljubavi, samo tako 10 puta. Raspalite taj oganj, ispuni me duše sveti. Ispuni me duše sveti, prosvijetli me. Prosvijetli me, daj mi svoje misli, daj mi svoje nadahnuća, prosvijeti me duše sveti. Molim te za tvoje misli, za tvoja oslobođenja. Molim te za tvoja iscjeljenja. Molimo te za tvoj božanski dodir, da oslobodiš nadnaravnu snagu milosti Isusove. Po snazi Isusova križa i uskrsnuća, slomi svaki duh slabosti, slomi svaki duh boli, slomi svaki duh bolesti, slomi sve okove i jarmove zla. Slomi sve probleme u našim životima, brakovima i obiteljima. Oslobodi u punini Isusovu pobjedu u moj život. Oslobodi u punini Isusovu pobjedu u moj život. U Isusovo ime. Zapali vatru svoje ljubavi. Zapali vatru svoje ljubavi u mome srcu. Zapali vatru svoju ljubavi. Ispuni me svojom ljubavlju do sve punine. Da živim od tvoje ljubavi ovih dana.
Gospodine, ti si izvor te ljubavi, želim crpsti, želim živjeti tu ljubav. Gospodine, želim biti kanal te ljubavi za sve ljude koji ću sresti. I ispuni me, Gospodine, svojom ljubavlju da sve puni ne. Ispuni me, Gospodine, do sve punine. Hvala ti. Hvala ti, predivni duše sveti. Hvala ti za duh radosti. Hvala ti za tvoj predivan mir. Hvala ti, Gospodine, za predivnu prisutnost tvoju, za prisutnost oca i sina. Gospodine, da znam da si ti sa mnom i da nisam sam. Budi blagoslovljen, čini svoja djela, ohrabri me. Ja, samo govorite, ja govorim Božje ohrabrenje u svoj život. Ja govorim Božje ohrabrenje u Isusovo ime, u svoj život i u okolnosti svoga života i u svoju obitelj. Božje ohrabrenje i Božje rješenje, Božju pobjedu i Božje kraljevstvo, Gospodine, proslavi se Isuse. Svako zlo neka odstupi i svaka tama neka iščezne u Isusovo ime. Evo, zahvalite na kraju za taj mir. Zahvalite za tu predivnu prisutnost. Baš mi reci, Bože, toliko se osjećam prihvaćenim. I toliko se osjećam večeras voljenim od tebe. I to je ono što vam je potrebno, da se od Boga osjetite prihvaćenim. Ako te ljudi odbace, Bog će te primiti. I Duh Sveti ti to garantira. I ako te otac i mati rođeni ne znaju voljeti, ako te netko od njih čak odbaci ili te nisu znali voljeti, pa te rane i povrijede, Bog, Otac Nebeski, Duh Sveti će te primiti. Osjeti se u Božjem zagrljaju, osjeti se kao voljeno dijete Božje. I u toj prisutnosti, u takvom stanju duha, tvoje biće ozdravlja, tvoje biće, milost Božja nadnaravno dotiče, oslobađa i liječi u Isusovo ime. Zahvalimo na tome. Zahvalimo na svemu što si večeras mogao od njega primiti. Zahvalimo na svemu. Hvala ti, Bože. Hvala ti, Gospodine. Hvala ti, Isuse. Koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Možemo ustati. Evo, može se lijepo okrenuti svome susjedu i baš reci, ja sam tako sretan što imam takvog divnog prijatelja, Duha Svetog. Amen. Baš smo sretni što imamo tako divnoga prijatelja koji je s nama zauvijek, naš branitelj, tješi sve što trebamo. Ali poanta krštenja Duhom Svetim je, nije da mi dođemo samo da mi od njega primimo, nego da dođemo, da mu se stavimo na raspolaganje, da ono što smo primili da donesemo, kako bih rekao, vas cijeli svijet. Da donesemo čitav svijet. Tako da i drugi imaju i da se Bog proslavi, da nas On upotrebi. Jel se želite staviti na raspolaganje Duhu Svetom? Jel želite da vas On upotrebi? Da bude veliko vašem životu? Amen. Aleluja. Hvala ti, Gospodine. Hvala ti. Primite Božji blagoslov. Evo, Gospodine, hvala ti za ove divne ljude. Hvala ti za pomazanje koje si oslobodio. Hvala ti za silu i snagu koja je sada po ovim molitvama otpuštena u njihova srca, da bi ti radio i poslije ovoga susreta i kroz sve ove dane, dok god ti se budu obraćala, da ih ti podsjećaš na ovo što su ovdje čuli, da sve više i više traže tvoje prijateljstvo i zajedništvo s tobom. Blagoslovi ih, dotakni ih, ohrabri ih, ojača i zaštiti i proslavi Isusa i Oca u njihovim životima po Kristu, Gospodinu našem. Amen. Gospodin s vama. Neka vas blagoslovi, neka se proslavi u vašim životima i neka vas vodi kroz ove dane svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Ne možete baš zagrliti ako niste od iste obitelji. Ako jeste, onda možete. Ako niste, nasmiješite se, kimnite, pozdravi svoga susjeda i reci, neka te Duh Sveti ispuni do sve punine. Amen. Neka te Duh Sveti ispuni.
Amen. Evo, neka vas Bog blagoslovi i ispuni i neka njegova ljubav vlada u vašim srcima. Za kraj ćemo otpjevati Mesiju.